organizaciji Ureda zastupnice u Europskom parlamentu Ivane Maletić 30. studenoga u Splitu održana je treća u ciklusu konferencija o EU fondovima nakon 2020. na kojoj smo razgovarali o prijedlogu novog višegodišnjeg proračuna Europske komisije te izazovima u pripremi i provedbi EU projekata uz predstavljanje knjige Moj EU projekt, čiji je nakladnik Team for PIN, uz sponzorstvo Hrvatske zajednice županija i udruge gradova te medijsko pokroviteljstvo Jutarnjeg lista. Pa kako sam došla jer me privukla tema EU fondovi nakon 2020, što nas očekuje, a i svakako da podržimo gospođu Maletić koja se u Europskom parlamentu itekako bori, vrijedno radi i zalaže. Panelisti su istaknuli kako je važno da sad planiramo što želimo financirati iz EU fondova nakon 2020. Važno je djelovati na vrijeme i strateške dokumente, te projekte pripremati prema stvarnim potrebama. Natječaji i kriteriji u njima trebaju biti prilagođeni potrebama korisnika, a to nije moguće ako se ne definiraju u suradnji s vama, nositeljima projekata, korisnicima EU fondova. Za uspješno korištenje EU fondova ključno je zajedništvo i planiranje odozdo prema gore, a ne administrativno propisivanje odozgo kriterija i ciljeva. Stoga se već danas moramo pripremati za novu omotnicu od 10,7 milijardi eura kako bismo na početku novog razdoblja imali spremne projekte za provedbu. Cilj je sredstva početi ugovarati i provoditi od prve godine, a ne sa trogodišnjim zakašnjenjem. Samo tako će EU fondovi biti u funkciji gospodarskog rasta Hrvatske. Također, iako je važno odgovoriti na izazove poput migracija, jačanja vanjskih granica i digitalizacije, još je važnije jačati solidarnost i raditi na ujednačavanju razvijenosti i standarda života u svim državama članicama, jer bez toga nema jedinstvene i jake Europske unije. Zaključak je konferencije. Moji dojmovi su odlični, konferencija je više nego ispunila očekivanja zato što moramo biti korak ispred svog vremena, dobili smo informacije u vremenu šta nas očekuje, što možemo reagirati, iznijeli smo neke goruće probleme i što je najvažnije, pronašli smo put do rješenja da ih riješimo. Eurozastupnica Ivana Maletić je osoba koju redovno pratim njezinim aktivnostima, jako je zanimljiva, odbori u kojima sudjeluje u Europskom parlamentu su jako zanimljivi.